Svečanim programom općina Sibinj obilježila je svoj dan, ali se i prisjetila sibinskih žrtava. Petar Topalović, Antun Ercegović, Đuka Štimac, Ivan Katalinić, Stjepan Gunčević, Antun Perković, Mato Pejić, Ivan Janković. Imena su poginulih junaka. Ove godine počast im je odana kod obnovljenog spomenika. Mislimo da je to najmanje što možemo za ove ljude napraviti. Želimo napraviti jednu priču od tih sibinskih žrtava, da se to nikada, da se generacijama ne zaboravi. 81. put se sjećamo žrtve hrvatskog naroda, hrvatskog seljaka, jer podsjetit ću vas da u tim godinama većina ovog tu stanovništva koje je živjelo u općini Sibinj, tada odvaračkim selima, su bili uključeni u rad Hrvatske seljačke stranke i pobunili su se tada protiv nenarodnog režima koji ih je sputavao u isticanju svoje vjere, kulture, pisma i samo su svojim prosvjedima željeli iskazati nezadovoljstvo terorom. Program obilježavanja započeo je polumaratonom putevima sibinskih žrtava. Ono što je najbitnije reći je da smo mi išli na intenciju na općinu Sibinj, odnosno na naše stanovnike, naše sportske udruge i svi su se stvarno odazvali. Na polumaratonu dugom 21,5 km od Jakačine Male do Sibinja sudjelovalo je oko 140 trkača i trkačica. Uz članove lokalnih sportskih udruga priključili su se i trkači iz klubova diljem Slavonije. Ni loše vrijeme nije ih spriječilo da završe utrku. Ovo cijenimo iz jednog prostog razloga što je svima poznato, barem nama je način kad se upoznao što se dešavalo te godine 1935. Posebno žrtva tih seljaka i njihove riječi živjela Hrvatska. Čast mi je biti i pokloniti se tim ljudima. To su ljudi koji su izgubili živote za pravednu, koju imamo mi danas državu našu Hrvatsku, slobodnu, nezavisnu. Proteklo je sve u najboljem redu, znači 21,5 km je istrčan, tako rekoć bez problema, hvala Bogu nije bilo nikakvih ozljeda što tiče polumaratonaca, tako da smo prezadovoljni, sretni smo stigli, niko se nije ozlijedio i to je najbitnije. Središnji program je kao i svake godine okupio brojne goste. Prilika je to bila za podsjećanje na sve postignuto u 2015. godini, koja za djelatnike ove općine ističu nije bila krizna. Vraćan je milijunski dug, te su ostvareni i pokrenuti brojni projekti. Izgradnja kanalizacijske mreže u 35 km, vrijednost radova 125-130 milijuna kuna. Trenutno je na ishođenju lokacijske dozvole, do sredine ove godine planiramo dobiti građevinsku dozvolu kako bi mogli aplicirati na Europski kohezijski fond. Jedna velika stvar je izgradnja dječjeg vrtića, ove godine počinju radovi, planiramo ga kandidirati u program ruralnog razvoja, mjera 7.4, tako da će biti jedan prekrasni vrtić, procijenjena vrijednost njega je oko 5 milijuna kuna. Već ovih dana kreće razgovore s roditeljima, znači kreće igraonica za djecu. Zatim tu su projekti socijalnog karaktera gdje ćemo se usmjeriti prema udrugama koje djeluju na našem području. Također prije tjedan dana usvojena je strategija općine Sibinj na općinskom vijeću gdje je napravljena analiza detaljna, znači svih potencijala, razvojnih mogućnosti na području naše općine i ona će služiti kao temelj za sve buduće projekte prema Europskoj uniji. Ne moram ja svjedočiti da oni dobro rade, ja mislim da ljudi ovdje domaći svjedoče napredak Sibinju. Dakle, ja sam uvijek govorila nemojte slušati što političari govore, gledajte što rade. I ja mislim da su ovi mladi itekako dokazali da vjeruju u ono što rade ono što govore i stoje iza svojih riječi i svojih dijela. S ciljem zadržavanja mladih na području općine osnovana je i udruga mladih. Mladi su žele uzeti stvari u svoje ruke, žele se pokrenuti, žele svojim primjerom pokazati da se ne treba ići van, da se može živjeti i da se mora živjeti u svom kraju. Jednako tako istaknuta je dobra suradnja s Brodsko-posavskom županijom. Ono što ja mogu istaknuti je doista jednu dobru suradnju sa načelnikom općine, sa predsjednikom općinskog vijeća i općenito sa općinskim vijećem i doista je ova općina prošla jedno teško vrijeme, jedno teško razdoblje, ali evo, hvala Bogu,
Bogu da su uz jedno veliko zalaganje i trud prošle te životne nedaće i kažem da se općina stabilizirala i ide i naprijed. Ukoliko i dođe do regionalnog preustroja javne uprave, za ovu perspektivnu općinu smatra nema bojazni. U sklopu programa obilježavanja sibinskih žrtava i dana općine položeni su vijenci i upaljene svijeće kod spomenika poginulim braniteljima u Domovinskom ratu te kod spomenika sibinskim žrtvama, a u župnoj crkvi Svetoga Ivana Krstitelja služena je sveta misa.